Nalazimo se u memorijalnom centru Nikole Tesle u Smiljanu, jednom od najvećih umova svih vremena. Još je to igrom slučaja sa naših prostora, čovjek koji je osvijetlio svijet, mogli bi se reći. Međutim, dosta znam o Tesli, dosta sam filmom pogledao, ali ipak je tu čovjek koji svaki dan se time bavi i reći nam neke stvari o Nikoli Tesli, gdje se rodio, ovo je njegova kuća iza i nešto o njegovim izumima. Molim da se predstavite, da malo kažete. Ja sam Mile Čorak, voditelj memorijalnog centra Nikola Tesla u Smiljanu. Pa evo, kao što ste spomenuli, čovjek koji je osvjetlio svijet, mislim da to i govori dosta o svemu, jer evo, cijeli svijet danas osvjetljuje izmjenična električna energija, ili kako mi kažemo izmjenična struja, a to je upravo jedan od glavnih izuma Nikole Tesle. Znači, bez toga sve bi drugo bilo. Današnje stvari bile bi jako, ali nezamislive. Centar je otvoren 10.7.2006. godine, povodom 150 godina Teslinog rođenja. Evo sada bilježimo 4 godine postojanja centra ovdje u Smiljanu, znači gdje je rođen Nikola Tesla. Kao što ste rekli, iza nas možemo vidjeti spomenik Nikoli Tesla, a iza njega je rodna kuća Nikole Tesle, znači u kojoj je smješten novi postav. Donji dio je posvećen povijesti Nikole Tesle, znači ono povijesni pregled od dolaska obitelji, rođenja Nikole Tesle, zajedno s drugim događajima u svijetu, sve je opisano. Jako zanimljivo jer je isprepleteno citatima od Nikole Tesle, znači korištenih iz njegove autobiografije Moji pronalasci, odnosno knjige koju je Nikola Tesla 1919. napisao. A dok je tavanski prostor Tesla rodne kuće posvećen Teslinim izumima, pa se može vidjeti razlike između Edisonove jednostavne Tesline struje, odnosno izmjenične istosmjerne, Tesla transformatore, okretno magnetsko polje poznatije kao Kolumbovo jaje, Tesla turbina. I sve je popraćeno sa zvukovima koji su jeli kao iz Teslinih laboratorija. Vidjeli smo i u pjesku, ima jedan čak i uzorak iz Mađarske, ste rekli. Da, Tesla kad je bio u Budimpešti imao je viziju okretnog magnetskog polja i to je nacrtao. Poslije ste mogli vidjeti, znači, realizirani model, odnosno model indukcionog elektromotora, kakvog je Tesla patentirao 1888. godine, a kakvog je tad napravio i dan danas na motori ostali isti. A recite mi, ljudi koji dođu, recimo stranci, koliko znaju Nikoli Tesla? Pa ljudi kojima je hobi ili posao vezan uz elektrotehnika ili, kao da kažemo, struju, ali oni su upoznati tko je Nikola Tesla i to, dok je običan prosječan čovjek, manji dio ljudi je upoznat sa Nikolom Teslom. Znaju da je on znanstvenik, da je izumitelj, ali evo, kad dođu kod nas, onda vide što je sve on napravio, odnosno ja mogu vidjeti njegovih 112 patenata, ali znamo da ima ovih preko 700 izuma. Da, jedan film sam gledao gdje je trebao samo da bi žarulju napravio različito od Edisonove, izumio je 7 novih. Tako je, da. Umeđu vremena. Da, znači ono je napravio lučnu svjetiljku i druge žarulje koje su čak i trajale duže od prve Edisonove žarulje. Da, koristio je plin. Koliko je to slično sada s neonkom koju danas imamo? Pa, Tesla je 1893. i prvi put javno pokazao neonsku rasvjetu, a eto, u to vrijeme možete zamisliti, jel, jedna obična žarulja se nije mogla vidjeti. Znači ono, imali su možda vrhunski hoteli ili kazališta, par žarulja na bazi istosmjene struja, kad je Tesla napravio, jel, sa neonkama natpis light, kvadratnu spiralu, jel, i takve stvari. Ono, smatrali su ga čarobnjakom. Da. Čovjek kojega se sigurno ne može sastaviti ovih par minuta kojima ćemo pustiti na portal, treba stvarno ovdje doći i vidjeti sve, ovo stvarno se isplati. A recite nam još samo kako radite, vaše radno vrijeme? Radimo svakim danom, osim ponedjeljkom, od 9 do 20 sati. I ulaznice su 50 kuna? 50 kuna, odrasli učenici, umirovljenici, studenti 20 kuna, obiteljska ulaznica 80 kuna, znači roditelji bez obzira na broj djece, i grupe odraslih, ako je više od 15 osoba, je 30 kuna po osobi. Zahvaljujem puno što se... Ništa, hvala vama na posjeti. Hvala.